Tvoju prisutnost među nama. Trebamo Tebe. Trebamo Tebe, Gospodine. Aleluja. Trebamo Tebe. Aleluja. Slava Ti, Gospodine. Aleluja. Krenuli smo danas sa molitvom ranije i od sad nadalje ćemo moliti već, svi koji žele doći moliti mogu doći od 6 sati i onda ćemo samo ući u službu. Aleluja. Jer mi tražimo njegovu prisutnost. Tražimo njegovo vodstvo, njegove informacije, njegove strategije, njegova rješenja, njegovo isceljenje, njegovu slobodu. Aleluja. I super je, svi se volimo i družimo, ali on je izvor svega. Svega onoga što tebi treba. On je izvor svega. Aleluja. Slavimo Te, Gospodine. Pozdrav svima koji su došli, neki novi, neki stari, novi, neki se došli iz daleka, aleluja. Neki su se tek oženili, aleluja. Slava Gospodinu na novoj djeci. Aleluja. Uzet ćemo prvo prilog danas. Dođu novi ljudi, mi ih vodimo ih Kristu prije svega. Onda ih podučavamo u riječi, tako? Pokušavamo ih naučiti ko su u Kristu, da mogu hodati kako bi trebali hodati. Ali ljudima je najveći problem identitet. Vrlo često zaborave tko su ili zaboravimo tko smo u nekim situacijama. I onda, govorili smo zadnji puta o zvuku koji treba se promijeniti u našim srcima, da postane zvuk vjere i da mi počnemo izgovarati ono što Gospodin misli o nama. Je tako? I dođu ljudi i izgovaraju svašta. I onda ti ih savjetuješ, a oni i dalje izgovaraju neke određene stvari. I onda, iako si pastoralnog srca, ne možeš ići u nedogled na taj način. I onda ako stvarno želiš nekome pomoći, jer ako ga želiš šokirati, sjeti se ovoga. Kaži mu kako čovjek misli u svom srcu, takav je. Neko će ti doći i će ti reći, ja ne mogu sigurno uspjeti. Probao sam, nije uspjelo. Ja sam predodređen da propadnem, ja ne mogu. Sve mi ide krivo u životu. Kaži mu kako čovjek misli u svom srcu, takav je. Pa kako? Kako mi to govoriš? Da me ne biš trebao ohrabriti? Kaže, ne mogu ti ništa pomoći ako ti određuješ smjer svog života na taj način. Jer ono što izgovaraš, ono što neprestano govoriš, na kraju otvaraš to. Siješ krivo sjeme. Jel' tako? Da li su te stvari ono što Krist govori o tebi? Nisu, je tako? To su laži. Jer Krist tebe vidi na način kako ti možda sebe još ne vidiš. Jer možda te vidi u nekom drugom poslu nego gdje si sada. Možda te vidi u nekoj drugoj funkciji gdje si sada. Možda te vidi u budućnosti na mjestima gdje sad, kad biš znao ili znala o tome, bio biš presplašen ili preplašena. I rekao biš, to meni ne treba možda. Ali Gospodin ima plan za tebe. On ima plan za svoju djecu. Aleluja. I on želi da počnemo čuti taj plan i da počnemo izgovarati taj plan i da se počnemo kretati kvalificirani ne od naših sposobnosti, nego od njegovog duha, od njegove snage. Aleluja. I naravno su sposobnosti dobre, Gospodin će te nekad uputiti da nešto naučiš, da se negdje školuješ za ono što ima za tebe. Aleluja. Možda je nekima to prejednostavno. Nekima je to prejednostavno. I onda stalno upadaju u tu zamku.
Ali postoji dio opskrbi, postoji dio u služenju za 5 godina, za 10 godina, za 20 godina koje trebaš početi primati. Gospodin, ako odgodi svoj dolazak, bez obzira koliko se razvije umjetna inteligencija, ti trebaš svejedno naučiti izgovarati dobre stvari u svoj život. Ja sam došao u službu nekada bio sam više u poslovima, u nekim stvarima, u ugostiteljstvu, u zabavi, u financijama, u nekretninama, u raznim stvarima. I onda sam došao u službu i nisam znao mnoge stvari. Nisam znao kako ću ja sad. Tu treba sad i slavljenje, treba i kamera, treba i ovo, treba i ono. Na kraju sam trebao sam voditi slavljenje, a nemam baš glas za pjevat, ali sam morao voditi slavljenje, niko drugi nije htio. Trebao sam biti kamerman, istovremeno i propovijedati. Je tako? Ali onda srećom, Bog me blagoslovio jer je Ana Žuža bila unaprijeđena u kamermana. Aleluja. To je bilo još u Poriću. Ali nijednu stvar nisam znao. Ja sam se i bojao govoriti pred puno ljudi. Ja sam mogao evangelizirati 1, 2, 3, neprestano. Ali pred puno ljudi ja nisam imao sam strah. Moja žena kaže da nije, ali ja se sjećam sebe. Bolje nego ona. Aleluja. Ali Bog te pomaže kad staneš na tipkovnicu, kad staneš na kameru, kad staneš u neke nove stvari koje još uvijek imaš strah jer nemaš iskustvo. Bog će ti pomoći, Bog će te pomazati, Bog će te uvesti, Bog će otvoriti vrata. Aleluja. Nemojmo se bojati onoga što još ne znam. Aleluja. Neprestano dolaze nove stvari u naš život. Mi trebamo znati kako u te stvari ući. Bog nam daje nadnaravnu mudrost, vrlo često. Strahovi nemaju mjesta u našem srcu. Zvuk vjere treba nas voditi Božjim glasom i Božjim vodstvom. Aleluja. Ja sam bio frustriran od toga, ja sam se žalio. I Bog je opet napravio stvari. Jer sam ja govorio krivo, ali moje srce je išlo u pravom smjeru. A šta bi tek bilo da se nisam žalio? Šta bi tek bilo da sam izgovarao dobre stvari? Zamisli, Bog je napravio i uz moje žaljenje. A šta da tek govorimo dobre stvari? Gospodine, imam sjeme koje si mi dao i ja ću ga posijati. Ti daješ sjeme sijaču i kruh za jelo. Umnoži moje resurse. Ja sam opskrbljen. Imam dovoljno za ono što mi je potrebno. Ja sam onaj koji ću čak i financirati žetvu posljednjih vremena, govorili smo. Nek te Bog blagoslovi sa milionima. Aleluja. A kaže riječ da blagoslov je, najveći blagoslov je da ti možeš biti blagoslov drugima. Blagoslov nije da ti postaneš najbolji hedonista u gradu, nego da možeš blagosloviti druge. Aleluja. Kaže Gospodine, možda nisam ja tvoj prvi izbor, ali evo tu sam. Blagoslovi me, pokreni me u nekim stvarima. To mnogo drugačije zvuči nego žaljenje, tako? Mnogi kažu, ne mogu se nositi s novom tehnologijom. Dolaze nova vremena. Nemoj to govoriti. Nemoj to govoriti. Bog će ti otvoriti, pokazati. Moja žena je krenula koristiti AI, umjetnu inteligenciju. Shvatila da ja više nisam uopće potreban. Niš me ne pita, ona sve već ima odgovore. Aleluja. Često moram tražiti sastanak sa njom da bi mogao nešto razgovarati. Aleluja. Šalim se. Ana je savršena žena. Aleluja. Jer trebaš izgovarati. Aleluja. Trebaš izgovarati i tako će ti biti. Amen. Opskrba slijedi ispovijest, a ne prigovor. Tvoje srce, tvoj zvuk je važniji čak i od onoga koji izgovaraš. Tvoje srce treba biti uštimano sa riječima koje vjeruješ, pogotovo ako su Božje riječi. Aleluja. Jer ispovijest dovršava vjeru. Kad si povjerovao srcem u Isusa, onda si, ono što je slijedilo je bila ispovijest. Ja sam povjerovao u srcu, ali nikome nisam rekao da je Isus moj Gospodin. Nikome nisam rekao da je on moj spasitelj. To ne ide tako, kaže riječ, tako? Povjerujemo srcem, izgovorimo u riječima. Ako imaš neku potrebu, izgovori je. Izgovori je. Moli za nju.
Što smo rekli onda? Kad moliš, primi kod da si već primio. Zahvali Gospodinu. Ne vidiš rješenje. Ustraj u svojoj opoziciji i proklamiraj da je to za tebe. Da je on tvoj spasitelj, Gospodin. Možeš posijati sjeme sa namjerom onoga što želiš da ti Gospodin daje. Govorili smo zadnji puta. Isus je rekao Petru, baci udicu. I u njoj je bio zlatnik. Isus mu je dao strategiju. U ribi je bio zlatnik. Isus mu je dao strategiju. Je tako? Ilija je rekao udovici da će imati dovoljno brašna i ulja. Riječi su bile samo izgovorene. To nije bila okolnost. To nisu bile realne stvari. Isus je umnožio ribu, zahvalio je prije umnožavanja. On se nije žalio da nema dovoljno. Svi su se drugi žalili, ali on to nije vidio. Postoji drugačiji mentalitet vjere. Aleluja. Šta ti govoriš? Govorenje bez poslušnosti je buka. Ja govorim da nešto vjerujem, a ne krećem se u tom smjeru. Govorenje s poslušnošću donosi rezultate. Govorili smo o zvuku vjere, ponavljam. Tvoje srce treba rezonirati na određen način da bi se stvari događale. Zvuk koji mijenja atmosferu, okolnosti i Božja prisutnost je itekako djelotvorna i snažna. Aleluja. Neki propovijedaju vjeru, neki uče vjeru, a neki hodaju po vjeri. Koji bi štitio biti od toga? Aleluja. Možeš i sve tri su dobre, aleluja. Ali zadnje je najbolje. Da živiš vjeru. Aleluja. Zakon sjetve i žetve je stvaran. Ti ne kupuješ blagoslov, ali gdje je tvoje blago, tamo je tvoje srce. I onda kada daš, Gospodin vidi gdje ti je blago. I rekli smo zadnji puta, kada daješ rukom, ljudi misle da nešto gubiš iz ruke, ali u stvari to raste u tvojoj sudbini. To se ne odmiče tvoje sudbine. To se ne odmiče od plana kojeg Bog ima za tebe. Aleluja. Mi tražimo izvrsni put. Ako se jedna vrata zatvore, druga će se otvoriti. Aleluja. Neko iznenadno poniženje može biti naglo promaknuće. Kad si ti u Božjem valu, rekli smo, mi se ne krećemo tjelesno, nasilno, tjelesno, nego se krećemo u val, plovimo u duhu. Krećemo se, plovimo u duhu. Moramo biti uštimani u duh, da bi znali čut stvari od duha. Jer će doći distrakcije koje će izgledati jako primamljive. Trebaš razgovarati sa Gospodinom. Preksinoć sam razgovarao s Gospodinom, tražio sam ga neka pitanja, krenuo sam u pola noći kad su svi se makli. I onda on počeo mi otkriva stvari, onda nisam mogao spavati do 3:30. Ali sam uživo. Aleluja. Jer ti Gospodin daje rješenja i utjehe i sve što ti je potrebno. On će ti pokazati izvrsni put. Aleluja. Možemo moliti za vaš prilog. Možemo držati vaš prilog u ruci. Aleluja. Oče, ja molim za ovo sjeme. Aleluja. Ti si rekao da postoji sjetva i žetva. Ja govorim da ovo sjeme se ne izmiče od ničije sudbine, nego otvara put rasta te žetve. I Gospodine, hvala ti da svatko ovdje prisutan ima nadnaravnu zaštitu. Nadnaravnu zaštitu. Šta god se događa, za njih će biti rješenje. Šta god se događa, Gospodine, mi imamo tvoj put, tvoju strategiju. Ne samo to, nego stvari će rast u izobilje, Gospodine. Jer naša čaša se preljeva. Se preljeva, Gospodine. Nadodaj tog ulja, Gospodine. Nadodaj da ničeg ne manjka, nego da svega bude još i viška za blagosloviti nekog drugoga. Hvala ti, Gospodine, da nam daješ proboje, nadnaravne proboje, gdje prolazimo kroz stvari koje drugi možda ne bi mogli proći. Kad postoje zidovi koji stoje pred nama, ti ih rušiš, Gospodine. Ti ih rušiš, Gospodine. Aleluja. Jer je naše srce uštimano u pravi zvuk.
Oče, blagoslovi svaku obitelj, blagoslovi svakog pojedinog. Da rast postane normalni hod svake obitelji. Da se atmosfera u svim kućama promijeni do te mjere da nadvlada sve okolnosti. Da nadrealne stvari postaju normalnost. Da nema veze što je u gradu, da nema veze što je u državi, da nema veze što je na kontinentu. Da ovdje se oslobađa istina i val s neba, Gospodine. Aleluja. Da ljudi počnu svjedočiti o vjeri, da ljudi počnu govoriti, znaš što mi je Gospodin napravio, znaš što mi se dogodilo, ovo mi se otvorilo, ne mogu doći sebi, ne mogu vjerovati. To ne mogu vjerovati, to je stilski izražaj. Aleluja. Hvala ti, Gospodine, na svemu tome. Hvala ti da blagoslivljaš svojim dodirom sada. Svako sjeme, Oče. I hvala ti da svatko će vidjeti rast i plod. Aleluja. U Isusovo moćno ime. Amen. Možemo se kupiti. Aleluja. Ulazimo u riječ danas i otpakiravat ćemo određene misterije, kao i obično, ali određene misterije koje nama pomažu da hodamo. Možete sjesti. Krenut ćemo nedjeljom u 6 sa molitvom, ako slavljenje, ko može doći od 6 da startamo. Dobra je bila ova služba ujutro, jel da? Ujutro je nekako isto bilo dosta dobro. Mogli bi ili promijeniti da raditi dvije, ujutro i popodne. Aleluja. Da. Ulazimo u misterije i počet ćemo otpakiravati određene stvari, jer želim govoriti danas o nečemu što možda mi nekad ne razmišljamo ili ne znamo, ali mi imamo onaj plamen Duha Svetoga koji je kršten Duhom i taj plamen ima dva kako se kaže, plamička. Jedan plamen, ali dva plamička. Kažu neki da je to radi našeg sad pomazanja kraljevsko svećenstvo. Imamo i kraljevsko i svećeničko pomazanje. Aleluja. I danas bi želio malo ući o to svećeničko pomazanje, jer ljudi ne znaju šta to znači. Ljudi kad čuju svećeničko pomazanje misle neko treba voditi misu i tako. Treba raditi određene neke rituale, treba raditi neku formu i tako. Znači nije baš zvučno zbog možda okoline, zbog možda situacije koje živimo, zbog okolnosti koje jesu, ali mi smo svećenici, kaže riječ. Ne mi samo koji služimo, nego svi. Aleluja. Svaki dijelić tijela Kristovog je svećenik i kralj. Aleluja. I to je poziv gdje ti stojiš pred licem Gospodnjim. U drugoj ljetopisima 29.11 kaže, jer vas je Gospod izabrao da stojite pred njim i da mu služite. Aleluja. Bilo je to levitsko svećenstvo, no sve počinje s tim stajanjem. Ne počinje s propovijedanjem, ne počinje s djelovanjem, nego počinje s pozicijom. Stajanje pred Gospodinom. Tvoje stajanje pred Gospodinom mijenja mnoge stvari. Ti trebaš krenuti iz tvoje pozicije. I Biblija nam u Zahariji govori u 3. poglavlju, gdje je Jošua, veliki svećenik, kako stoji pred anđelom Gospodnjim i Sotona stoji s desna i optužuje. To je sudnica, to nije obična scena, to je duhovni tribunale. I tako. Imamo sad tu 3 dimenzije. Imamo levitsko svećenstvo u Jošui, imamo anđela Božjeg koji u stvari je iz Melkizedekovog svećenstva, i tako, jer Isus kaže da je Isus tip Isusa Melkizedek koji se pojavio Abrahamu, i znamo da on nema ni oca ni majku, i znamo da je iz vječnosti, i većina teologa se slaže da je to u stvari također slika Isusa. On je naš veliki svećenik iz Melkizedekovog svećenstva, to moramo razumjeti. Mojsijev zakon je imao levitsko svećenstvo i to nije naš dio sada. Je tako?
Kaže riječ u Hebrejima, kad se mijenja zakon, mijenja se svećenstvo. Zato mi znamo da mi nismo u Mojsijevom zakonu. Nego imamo novo svećenstvo. I ovdje vidimo 3 dimenzije. Vidimo levitsko svećenstvo, vidimo Melkizedekovo svećenstvo u Kristu i vidimo Sotonu, odnosno dimenziju optužbe. I znamo u Otkrivenju 12.10 da je Sotona optužitelj drače koji optužuje noć i dan. I optužba je u stvari neki oblik njegovog posredovanja. Možemo tako gledati. Kod je tu isto neki dio u duhu nekog djelovanja. On posreduje protiv tebe i često nekad kad osjećaš možda neke misli, neka govorenja, to može on koristiti i ljude, može ti govoriti osobno, može koristiti ljude i nažalost često i nezrele kršćane. I čak je njihovo to govorenje ozbiljnije nego od onih koji ne vjeruju, ali da sad ne ulazimo u to. Zato je optuživanje ozbiljna stvar, jer time sudjeluješ u duhovnom mehanizmu koje pripada kraljevstvu tame. Ali to nije današnja tema. Ali Krist govori, nije li on ugarak iz ognja izvučen? Soton optužuje, a on kaže, čekaj malo, donosi ovdje jezik milosti. Melkizedekovo svećenstvo stoji iznad onoga što govori optužitelj. I kaže, skinite mu prljave haljine i obucite mu svećene haljine i stavite mu čistu mitru na glavu. Haljine predstavljaju stanje i funkciju. Obuća u Bibliji nije slučajna. One zanijeće da su prljave, ali on ga čisti. Aleluja. Mi moramo razumjeti jedan duhovni aspekt tih haljina, danas ćemo govoriti o tome. Nekad ljudi to zovu plaštevi, vidjet ćemo da postoje tu neke razlike između nečega, ali postoji jedan duhovni aspekt toga koji mi isto moramo razumjeti. Izaja 61.10 kaže, ogrnuo me plaštem pravednosti. Kad Krist promijeni haljinu, on nije samo da oprašta, nego on vraća funkciju. On te postavlja u svećenstvo. Ti možeš dolaziti pred Boga. On ti daje određenu mogućnost, znači ne samo da ti oprostio, pa da više ne znaš jel smiješ, jel ne smiješ, jel sam jadan, jel nisam jadan, jel ovo ili nije ovo, nego te obuče da možeš doći pred njega. I to je tvoja početna pozicija u kojoj trebaš stajati sve više i više. Aleluja. Odjeća nije nikad samo odjeća, nego govori o identitetu. Govori o stanju i duhovnoj funkciji. Često ljudi govore plašt. Postoje teologije oko tih plaštova, mantels ili šta već. I mi vidimo ovdje različito svećenstvo. Znači levitsko svećenstvo, Melkizedekovo svećenstvo i vidimo kako Sotona optužuje. I mi znamo, za nas danas nije levitsko svećenstvo, nego je ono promijenjeno u svećenstvo gdje je veliki svećenik Isus Krist. Aleluja. I onda dolazimo do plašta pravednosti kojeg mi nosimo. Ima sad u Bibliji, ja sam sagledavao, postoji efod koji još nije recimo taj plašt, nego se on stavlja na plašt i onda na njemu postoje još ti određeni drago kamenje i tako dalje. Ali recimo da je to sve dio tog plašta ili onoga što nosi identitet svećenika ili onoga koji dolazi pred Boga i onoga kojemu Gospodin govori i koji ga usmjerava i koji mu otkriva tajnu. I dolazimo do efoda gdje je David recimo bio u Ziklagu u 1. Samuelovoj 30 i malo ću pročitati priču pa ćemo to obrazložiti, vjerojatno je znate. Kaže, i dogodilo se kad su David i njegovi ljudi 3. dana došli u Ziklag, da su Amalečani provalili na jug i na Ziklag i potukli su Ziklag i ognjem ga spalili. A žene su odvezli u služanstvo, one koje su bile ondje, nisu pogubili nikoga, ni veliko ni malo, nego su ih odveli i otišli svojim putem. Tako su David i njegovi ljudi došli u grad, kad gle, bio je ognjem spaljen, a njihove žene, te njihovi sinovi i njihove kćeri bili su odvedeni u služanstvo. Tada su David i ljudi koji su bili s njim podigli glas svoj i plakali, sve dok više nisu imali snage za plakanje. Znači, neprijatelj je došao, uzeo im je žene, djecu, sve što su imali i odveo. A David i njegovi ljudi nisu bili tamo trenutno, došli su i vidjeli su da su izgubili sve što im je drago i plakali su toliko da više nisu mogli plakati. I ne samo to, kaže, obje Davidove žene bile su odvedene u služanstvo i onda kaže da je David bio jako potišten jer su ljudi govorili da će ga kamenovati.
Znači, pazi, kralj koji je vodio muški dio u neku bitku nije bio prisutan i oni su sve oduzeli i žene njihove i oni su toliko plakali i ljudi su bili toliko ljuti da su ti ljudi htjeli njega kamenovati. A on je isto izgubio stvari u tome. I sad, pazi ovo. Ali David se ohrabrio Gospodinu, Bogu svome. Grad je spaljen, sve je uništeno, izgubili su najdraže što su imali, njega su htjeli kamenovati, David je mogao klonuti i reći, gotov sam, nema mi nade. Ali što je David napravio? Ohrabrio se Gospodinu i rekao je, donesite mi efod. Efod je taj prsluk koji stoji na plaštu, ali možemo sagledavati da je također dio plašta ili identiteta svećeničkog. I taj efod je bio iz levijskog zakonika, iz levijskog svećenstva i David ga nije smio na sebe zakonski obući. Ali David je rekao svećeniku Abjataru, sine Ahimelekov, molim te donesi mi ovamo efod. I Abjatar Levit je donio Davidu efod. I David ga je stavio i rekao je Gospodu, hoću li ići u potjeru za tom četnom, hoću li sustići? A on mu odgovorio, idi u potjeru jer ćeš ih zasigurno sustići i bez gubitka sve povratiti. Aleluja. David je bio levit, bio je iz Judina plemena, nije smio ulaziti u svećeničku dimenziju levita, ali dobije efod i pita Gospodina i Bog mu odgovara, idi i sve će ti se vratiti. Zašto je David mogao to ući? David je iz linije iz koje dolazi Krist i također iz Melkizedekovog svećenstva. Jer znamo kad je Uzija zamijenio kao kralj koji je išao paliti kad, pa je dobio gubu jer nije smio ulaziti u svećeničku funkciju, a David je ušao u oba dvije. I poruka je jasna, bez efoda nema odgovora, bez svećeničkog tog pomazanja nema strategije. Bez plašta ne možeš doći kod Gospodina i nećeš dobiti sve te odgovore. Bez prisutnosti nema povrata. Ustraj i sve povrati, rekao mu je Gospodin. Dao mu je strategiju i dao mu je rješenje i dao mu je konačni rezultat. Ali tek nakon efoda, nakon što je on došao pred Gospodina i postavio je pitanja. Aleluja. Zatim je David otišao u Nob, u prvoj Samuelovoj, i jede kruh prisutnosti koji su samo svećenici smjeli jesti iz levijskog reda, a on nije smio, ali dali su mu da jede. Onda je David rekao, dajte mi neko oružje. I rekao, nemamo ništa osim mača od Golijata, s kojim ga u stvari David i ubio. I mi vidimo da je taj mač bio zamotan i pohranjen iza efoda. Mač je bio u području zaštite, u području molitve, u području posvećenja. To je snažna slika. Jer Biblija kaže da je mač, da je riječ, mač Duha Svetoga, koja, ako je za tebe zaklopljena u molitvi, u prisutnosti, donosi jedan drugačiji ishod u tvom djelovanju. Mač Golijata je bio pohranjen u molitvi, posvećeno, spremno i ne samo to. Bio je podsjetnik na Davidove prethodne pobjede. Što je Gospodin za tebe već napravio u životu? Ili imaš neke određene stvari? Mene je neki dan posjetio na moja razmišljanja i moja stanja od samo prije 7 godina. Brzo sam bio jako zahvalan na mnogim stvarima. I David kaže, nema takva kako što je taj mač, daj mi ga. Aleluja. Uzmite mač Duha koji je riječ Božja. Ako ti ne provodiš vrijeme u prisutnosti sa tvojim svećeničkim plaštom pred Gospodinom, pred njegovim licem, kako ćeš dobiti riječ koja je mač za tvoju situaciju, za tvoje okolnosti, za tvoj proboj, za tvoje određene situacije koje možda neprijatelj ti koči jer nemaš dovoljno znanja, jer nemaš strategiju, jer nemaš rješenje. Mač dolazi iz prisutnosti.
ne dolazi iz ambicije, ne dolazi iz buke, nego iz oltara. Govorili smo o tom oltaru. Ja želim da cijela služba bude temeljena i fokusirana na Božji oltar. Aleluja. Da se mi svi pomalo počnemo oblikovati u one koji stoje pred Gospodinom. Ne samo tu. Tu ćemo raširiti to na više sati, da ti upamti svaki dijeliš tvoga bića, da kad dođeš doma, da i ti to tražiš doma. Aleluja. Mi želimo da svatko može doći u taj odnos sa Gospodinom. Govorili smo o zvuku. Neki od vas niste bili zadnji put. Postoji taj zvuk srca koji mijenja situaciju. I povezan je sa srcem molitve, u kojem se aktivira pomazanje. Govorili smo zadnji puta. David je dobio ulje, bam, Duh Sveti odmah došao na njega. Ali Šaul je isto bio pomazan s uljem, ali Duh Sveti nije došao. Nego je trebao ići kod skupine proroka i slavitelja, da bi onda, kaže, tada ćeš ti primiti, tada ćeš početi prorokovati, tada će doći Duh Sveti na tebe. Rekli smo, zašto je to bilo tako? Jer je David već bio uštiman u zvuku slavljenja. Njegovo srce je već bilo spremno za aktivaciju u ono što Gospodin ima za njega. Ti ne možeš ništa Božje postići, pogotovo ako su to velike stvari, iz neke ambicije. Možeš jedno vrijeme ići, a onda Gospodin će te uštimati u sebe. Aleluja. Kaže Hebrejima 12:14, težite za posvećenjem bez kojeg niko neće vidjeti Gospodina. Zato svećeništvo zahtijeva posvećenje. Ne dolaziš na duhovno okupljanje ovdje da biš bio turista. Bez obzira što si došao iz druge zemlje. Pozdrav, došli su ljudi iz Bosne također. Aleluja. Dođeš da biš primio od njegovog duha. Da primimo od njegove prisutnosti. Aleluja. Da nas nešto promijeni, da dosjetimo taj život. Da nešto što u glavi imaš, što ti niko ne može izvući, što si tako tvrd, da nešto Gospodin slomi. Aleluja. I da ti ubaci novu misao, novu strategiju, novi mač duha. Kad ideš naprijed, da kažeš ne, vidi ovo. I bam, režeš okolnosti. I sve stvari koje ti se suprotstavljaju. Kaže, podignite ruke svoje u svetište. Psalam 134. Podignite ruke. Možda da bi vas Gospodin mogao obući u nešto novo. Kao mala djeca kad ih oblačimo, oni dignu ruke. Aleluja. Možda želi spustiti na sebe, na tebe nešto novo. Aleluja. Govorit ćemo i u srijedu ćemo nastaviti sa točkama reda u kući. Onda možda neki ljudi, morat ćemo ustaviti teologije da bi Gospodin mogao multiplicirati i ubrzavati. Neki ljudi možda ne vjeruju u plašteve i takve stvari jer ima raznih razumijevanja, pa za njih evo jedan stih samo. Poslanica Rimljanima 13:14, apostol Petar govori: nego se zaodjenite Gospodinom Isus Kristom i ne ugađajte tijelu u požudama. Aleluja. Opet plašt i čistoća. O tome govorimo. Govorimo o duhovnom pokrivalu, o duhovnom osnaženju, o nečemu gdje naš unutarnji čovjek, duhovni čovjek, ima poziciju iz koje može djelovati. Postoji nešto između dimenzija koje ne vidimo često, pogotovo ako nismo posvećeni ili nismo u molitvi ili nismo u slavljenju. Ne možemo onda vidjeti neke stvari. Opet plašt i čistoća, posvećenje. Ne možeš htjeti biti u službi, rekao sam zadnji puta, i piti alkohol. Pa daj malo. Ne možeš. Tvoje razumijevanje će se izvrtiti i gleda stvari na drugačiji način. Tvoje razlučivanje neće biti isto. Biću u službi i biću u bludu. Pa znaš ti kako ćeš ti vidjeti stvari? Čistoća tvog viđenja mora biti jasna. Aleluja. Iskrivljuje tvoje misli, iskrivljuje ono što čuješ i iskrivljuje također izvor iz kojeg primaš. Mi vidimo
Baš jedna zanimljiva stvar. Bila je Ana u Luki 2.36. Kaže, ona je postila i molila, i pazi, ona je prepoznala Mesiju dok je još bio mali. To je bilo ono prije nego što je uopće govorio u hramu. I oni su prorokovali, govorili, to je taj koji će spasiti svijet, to je ovaj, to je onaj. Znači, molitva, prisutnost daje razlučivanje. Ona je vidjela sliku Boga na zemlji i prorokovala tada dok je on još bio beba. Jer je ona boravila u postu i u molitvi. Aleluja. Svećeništvo daje sposobnost, proglašavam vas svih svećenicima koji imate Duha Svetoga danas. Ako možda vam nikad to niko nije rekao. I to ti daje sposobnost da prepoznaš Božje vrijeme, Božje stvari, da možeš doći pred Gospodina i stajati i primati od njega. Nekad primiš, osnažite, a ni ne znaš šta si primio. Ali nešto je drugačije na tebi. Postoji ljudi koji trebaju čuti smjer njihovih života. Kroz tebe i mene. Kako bi se ostvarila njihova svrha u životu. Puno puta si mislim, pa Gospodine, zašto mi ne govoriš sad neke stvari, neki smjer, nešto za ljude, nešto ovo, nešto ono. Pa pogledaj šta razmišljaš. Ja razmišljam o nekim brigama. Kako ćeš čut ako si usmjeren na sebe? Kako će ti Bog pokazati na nekoga ako gledaš, ako si u zidu zatvoren sam sa sobom? Aleluja. Jer ako ti misliš prvo na kraljevstvo svoje, ti si već pozicioniran za sve ono što ti on želi dati. Aleluja. Anđeo tu s kadionicom podsjeća na otkrivenje 8, kada molitve imaju, kada molitve odlaze u nebo kao ovi incesi, kao kad, imaju kozmički učinak. Tvoje molitve imaju učinak u nebeskim prostorima. Mi moramo od tamo nešto primiti. Ovaj svijet gore treba ti postati opipljiviji, treba ti postati realniji, treba ti postati stvarniji. Aleluja. Mi vidimo u Izaiji kako žeravica s oltara dodiruje prorokove usta. Pazi, interakcija između duha i materijalnog. Aleluja. Oganj se prenosio kontaktom. Interdimenzionalno. Pa čekaj sad, jer ti možeš vladati u raznim dimenzijama ili vladati iz druge dimenzije. Ajmo vidjeti to biblijski, da li je to točno ili nije. Aleluja. Vidimo teritorijalnu dimenziju. Ezekiel 22.30 kaže: i tražio sam čovjeka među njima koji bi radio ogradu i stao na klanac pred mene za tu zemlju da ju ne uništim, ali nisam nikoga našao. Pa čekaj malo. Svećenik stoji između suda i naroda, između neba i zemlje, između potresa i grada, između eluje i teritorija. I Bog je tražio nekoga, ali nikoga nije našao. Nekoga da stoji između neba i zemlje. Bit će rat ovaj ili onaj. A ko je taj koji će stajati između toga i toga i posredovati sa Bogom da se to ne dogodi? Da li je i to moguće? Poanta se vrti oko jedne niti. Sotona optužuje, Krist čisti, svećenik oblači efod, plašt, koji daje odgovor i iz tog odnosa proizlazi mač koji je skriven iz tog stanja i molitva pali taj oganj. Svećenstvo može očuvati tvoju kuću, tvoj grad, tvoju državu i sve okolnosti. Aleluja. Nisi nikad razmišljao biti svećenik ili svećenica, a već jesi. Aleluja. Jer ovo nije tako dosadno kao raditi neke rituale, tako. Da zastupaš pred Bogom za određene stvari. Da posreduješ za tvoju obitelj, za tvoje potomstvo, za tvoje prijatelje, za tvoju crkvu, za tvoje grad. Aleluja. Jesi li ti stražar na zidinama ove crkve i ovog grada? Da li stojiš u prisutnosti i čekaš instrukcije za narod? Aleluja. Melkizedek nije imao ni oca ni majku.
Kaže, bez oca, bez majke, bez rodoslovlja, bez početka dana i bez savršetka života, nego sličan Sinu Božjem, ostaje svećenik zauvijek. To znači da njegovo svećenstvo nije zemaljsko, nije vezano uz krvnu lozu, nije privremeno, nego dolazi iz vječnosti i ono što je iz vječnosti ti ne možeš uništiti. To je neuništivo. Ono što je iz vječnosti daje prava rješenja. Kaže, ako je Isus Krist veliki svećenik po redu Melkizedeku, Hebrejima 5.6, onda govorimo o svećenstvu starijem od levitskog. Govorimo o svećenstvu starijeg od zakona, starijeg od hrama. To je vječno svećenstvo. Starijeg i od Sotone, aleluja. Iznad svega. I govorili smo u srijedu da mi upravljamo, da održavamo slavu Božju ovdje, Božju prisutnost. To je dimenzija. To je jedna dimenzija koja nije opipljiva, ali postoje načini na koji mi nju održavamo. I kad nju mi održavamo, najveća administracija je sa Božjeg trona. Postoje još 12 administracijskih uspostavljanja, ali najveća administracija sa Božjeg trona. Ako mi uspostavimo tron ovdje i održavamo Božju slavu, Bog će davati itekakve smjerove i rješenja. Svaka situacija će se razriješiti. Aleluja. Ne razriješiti, nego ćemo još i osvojiti. Aleluja. I zato radimo na redu, jer će red dozvoliti multiplikaciju i napredak. Čuj ovo. Možeš moliti danima za neke ljude koji imaju, na primjer, ponos. Možeš ga istjerivati od jutra do sutra i ponos neće otići. Ali kada uspostaviš red, odmah će se manifestirati. A za naše svećenstvo patrijarh je Isus Krist. Jer svako svećenstvo ima određeni red, ima patrijarha. Kaže Izaja 9.6. Ime će mu biti savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, Knez mironosni. Naziv Otac vječni ne znači da je on dio trojstva kao Otac, nego pravilnije bi bilo da je on Otac vječnosti. Da je on Otac izvor vječnosti za nas. Aleluja. On je glava tog reda. Glava reda. To su bili temelji. Odpakiravamo misterije. Bili smo u slavljenju. Bili smo u dolasku pred Gospodina da bi primili informacije, da bi primili mač, da bi mogli hodati kroz to, da bi mogli probiti kroz opoziciju. Sad ćemo doći do opozicije. Aleluja. Jer neke stvari ljudi ne znaju i jako malo obraćaju pažnju na to, a vrlo su važne. I doćemo sad u Ezekijela 28, gdje prorok govori kralju Tira. Grad u kojem je bio centar trgovanja. Grad u kojem je bio centar financija, tijekovi novca. Ali usred tog govora prorok prorokuje kralju i mijenja mu se ton. I počne govoriti. Ti si bio pečat savršenstva, pun mudrosti i savršeno u ljepoti. Bio si u Edenu, u vrtu Božjem. Čekaj malo. Sad više ne izgleda da on govori kralju, nego govori određenom duhovnom principalitetu koji je iza tog kralja. Ovdje otkriva duhovnu stvarnost koja je iza političke figure. Zašto? Jer postoji duh iza sustava. Postoji duhovna sila iza prestolja. Odnosno, slušaj ovo je rijetkost. Prorok prorokuje Sotoni. Nije li to dosta ludo? A Sotona voli Tir jer je bio trgovačko središte u drevnom svijetu, pomorska luka. Ekonomsko čvorište. I zato moramo naglasiti da Sotona voli zauzimati mjesta trgovine. Jer problem je u mnogim ljudima što misle da je Sotona bio zadužen samo za slavljenje, ali mi vidimo da Sotona drži trgovinu i time upravlja ljudima kroz tijekove novca. I mi vidimo ovdje u Tiru, kaže u Ezekijelu 28.16, mnoštvom trgovanja tvojim iznutra su te napunili nasiljem i ti si sagriješio. Stoga ću te kao kaljena s gore Božje zbaciti i uništiti te. Od ti kerubine koji zaklanjaš usred kamenog ognjenoga. Srce ti se uzvisilo zbog ljepote tvoje, mudrost si svoju iskvario zbog sjaja svoga. Na zemlju ću te baciti, položite pred kraljeve da te mogu gledati. Pazi, mnoštvom nepravdama svojih, nepravednošću trgovanja svojega, oskvrnuo si svetišta svoje.
Stoga ću usred tebe izvesti i on će te proždiriti, a ja ću te pretvoriti u pepeo na zemlji, na oči svih koji te gledaju. Riječ trgovina ovdje je riječ rekulah, koja znači razmjena, promet, sustav ekonomije. Znači nije samo pitanje glazbe. To je vrlo često pojednostavljenje Lucifera. On nije bio zadužen samo za glazbu i za slavljenje u nebu. On je, vidimo, bio zadužen i za trgovinu, utjecaj kroz ekonomiju. Mi trebamo razumjeti da đavo kontrolira ekonomiju i slavljenje, koje su tvoja pobjeda, koje su razvoj određenih stvari, je tako? Koga je Lucifer kontrolirao od 12 apostolovih apostola? Koga je kontrolirao? Judu. Zašto? Juda je držao dio trgovine. I često ljudi zanemaruju taj svećenički dio i ulogu nad trgovinom, ali nećemo o tome govoriti puno danas, nego govorimo kroz proboju, kroz našu svećeničku ulogu. Aleluja. Ako kontroliraš razmjenu, kontroliraš tijekove društva. Kaže Ezekijel i opisuje, svaki dragi kamen bio je tvoje pokrivalo, sar, topaz, dijamant, krizolit, oniks, jaspis i tako dalje. To podsjeća na izlazak gdje su na prsniku velikog svećenika bila ugrađena 12 dragih kamenja. Vrlo slično, kod je neka svećenička uloga, makar je on imao 9, a svećenici su imali 12. 12 je također dio gradnje, dio administracije. 12 je broj iz kojeg se mnogo toga slaže. 12 puta 12 znamo kako su bili izgrađeni i Jeruzalem nebeski i veličine, zidine, tako dalje. Lucifer je bio opisan sa draguljima ugrađenim u zlatu. Tekst kaže, ti si bio pomazani kerub zaštitnik. Hebrejska riječ za zaštitnik dolazi od korijena, što znači pokrivati, štititi ili čuvati. Ajmo reći da je on neki oblik stražara. Mi znamo da je kerubin bio također u Edenu. Čuvao je vrt. Oni su u poziciji stražara. I bili su vrlo blizu Gospodinu i prisutnosti. Čuvao je stablo života, čuvao je određene stvari. I mi vidimo da Ezekijel opisuje kerube sa 4 lica. Mi sad ne znamo da li je Satona jedan od takvih ili postoje još i neke druge vrste. Ali 4 lica znamo da predstavljaju Krista. Lice lava, kralj, lice orla, proročki, lice vola, sluga koji pati, lice čovjeka, utjelovljenje Kristovo. Aleluja. No ono što je naglašeno je da on bio pomazani kerub. Pomazanje znači odvojen za funkciju. Sotona ima određenu funkciju, ali on je iskvario mudrost radi trgovanja. I pokušava zauzimati tijekove trgovanja, i ako to radi u gradovima, državama, i mi znamo da to radi, onda to pokušava napraviti u tvom životu. Ali ti imaš svećeničku ulogu gdje dolaziš kod kralja i primaš rješenja, imaš mač s kojim probijaš te određene stvari. I zato njegova opozicija neće moći kod tebe uspjeti ako si pravilno postavljena ili postavljen. Aleluja. Izaja 14.12 kaže, naziva ga sjajniče sine zore. Hebrejski izraz Helel ben Šahar, znači sjajni, nositelj svjetla. I to je paralela sa Aaronovim svećenstvom. Jer kaže da je Aaronovo svećenstvo također bilo zaštita svjetla. Oni su bili čuvari svjetla u hramu. Levitski zakonik 24 kaže. Funkcija je bila čuvati svjetlike u hramu da svjetle. Vidimo paralelu. Ako se boriš s duhovnim stvarima, moraš imati plašt na sebi, postavljen u duhu i u duhu rješavati određene stvari. Otkrivam ti određene misterije danas. Aleluja. Izaja 14 kaže, 13. stih, bilježi Luciferovu izjavu. Uzići ću na nebesa, bit ću jednak svevišnjemu. To je prekoračenje ranga. To je hodanje u funkciji za koju nije bio postavljen. To je ponos, uzdizanje u sfere koje mu nisu bile dodijeljene. To je ulazak u prostor u koji nije bio pozvan.
I mi vidimo to sa Uzijom. Bio je kralj, ali išao je paliti kad. I dobio je gubu na čelu. Svećenici su ga htjeli zaustaviti, ali on se nije dao. Čelo simbolizira volju. Rezoniranje, razmišljanje. Kad ulaziš u sferu koju nisi pozvan, možeš imati opoziciju. Kaže Matej u 16. stihu, sagradit ću crkvu svoju i vrata paklena neće nadvladati. Vrata nisu napadačko oružje, tako, nego su obrambeno. A Satana čuva određene stvari. On čuva određene stvari, a nešto skriva. Skriva od tebe određene stvari, želi ti nešto uzeti, želi zadržati teritorij određen koji je zahvatio, ali ti, kao onaj koji stoji u duhu, u slavi Božoj, ti osvajaš taj teritorij. Ono što on čuva, ti probijaš. Aleluja. Crkva napreduje, a pakao brani teritorij. On čuva sferu, čuva utjecaj, čuva obećanja od onih koji ih žele zauzeti. Čuva trgovanja koje su namijenjena za tebe. On nije nikad nazvan arkanđelom. Je tako? On je kerub, čuvar. Nije vrhovni zapovjednik, kao Mihael. On je čuvar. To ne znači, ja to ne umanjujem. Ja to ne umanjujem. Ali poanta je opasnost. Opasnost. Naglašavanje autoriteta svećenstva je ključna stvar za mene i tebi da razumijemo. Ako usvojiš svećenstvo, ako stojiš pred Bogom dan i noć, Danijel je molio 3 puta na dan kad je zakon to zabranjivao. Mi imamo potpunu slobodu. Potpunu slobodu. Koliko puta molimo na dan? Ako stojiš u svojoj poziciji, ti ćeš dobiti vlast nad tamom, vlast nad svojom sudbinom, vlast kretanja u stvarima koje drugi ne mogu ni zamisliti. Sjetimo se od početka, to je stvar tvoje pozicije, da stojiš pred prijestoljem. Haleluja. Filipljana 2.10 kaže da će svako koljeno prignuti, čak i pali redovi anđelskih bića. Na kraju će pasti pod kralja slave. Svećeništvo je ključno. Lucifer je pao jer je prešao granicu svog reda. Uzija je obolio jer je prešao granicu svoje službe. Satana čuva teritorij, ali svećeništvo prodire kroz njegov teritorij. Vrata pakla brane, ali crkva napreduje. Haleluja. Imamo plamen sa 2 jezika. Sjetimo se. Imamo plamen sa 2 jezika. Kraljevski i svećenički. Da, svi bi mi htjeli biti kraljevi, tako? Da idemo i da izdemo dekrete i da vladamo. Ali ta vlast će doći iz tvog stajanja pred Gospodinom. Tvoj autoritet će doći iz tvog stajanja pred Gospodinom. Tvoje molitve će biti ostvarene, ispunjene, probijene iz svog stajanja pred Gospodinom. I to ne trebaš postići. To je tvoja pozicija u kojoj trebaš ući. Jer kaže, odjenimo Krista na sebe. Odjenimo Krista na sebe. Da možemo zastupati, da možemo probijati, da možemo otvarati stvari. Jer vrata pakla neće nadvladati. Ali mi ćemo probiti kroz ono što je neprijatelj zauzeo i mi ćemo uzeti njegove stvari. I ti kao svećenik ćeš doći pred Gospodina i onda ćeš doći kod Satane kao Ezekiel i ćeš reći, slušaj me Satano, prolazim kroz ta vrata koje si osvojio. Dolazim na tvoj teritorij. Ono što si ukrao, ono ćeš mi vratiti. U mojoj obitelji, u mojem gradu, u okolnostima, dolazim na tvoj teritorij i osvojit ću ga. Možeš doći pred Gospodina i primiti stvari s autoritetom od višeg svećenstva i doći i njemu naložiti. Ne, hoće mi đavo ovo ili neće mi đavo ono.
Moraš znati kako se pozicionirati. Jer da, naučit ćeš, u početku ćeš naučiti, morat ćeš proći neke stvari da vidiš kako i šta. Ali kad ti stojiš u prisutnosti, kada stojiš u svojoj poziciji, onda ćeš doći i osvojiti ono što je on zauzeo. Ono što ti je ukrao. Ono što ti je bilo predodređeno, što nisi primio još, što nisi ušao ili ušla. Jer nisi znao ili znala tvoju poziciju. Jer nisi došao ili došla sa jasnim stavom oko toga, sa traženjem Gospodina da ti da mač koji tebi treba za tu situaciju. Aleluja. Mač duha. Koji će razbucati svaku njegovu okolnost. Aleluja. Hoće vam molim da svatko ovdje, ako je išta zapamtio, ili ako će išta zapamtiti sutra, preksutra i cijeli ovaj tjedan, da bude jedna stvar. Da treba doći pred tebe. Da treba obući taj plašt. Svećenički plašt u ovom putu i doći pred tebe. Da može doći pred tebe, naš veliki svećenici. Isuse Kriste, da možemo doći pred tebe. Da možemo zastupati, da možemo moliti, da možemo tražiti. I da možemo primiti. Da nam daš taj mač koji je skriven u tom posvećenju, u toj molitvi. Tu djelotvornu riječ koju kad izgovorim u pomazanju, da ću tražiti, di si Sotono? Šta onog ćeš ti zadržati? Nećeš. Aleluja. Nego će doći sila Božja, doće oslobođenje Božje, doće istina iz riječi, doće iscjeljenje u svaku situaciju. Ma koju situaciju? Jer neki rak, jer nešto neizlječivo što nema lijeka. Nema te nerazriješive stvari koje Gospodin ne može razriješiti. Aleluja. Đavo će prestati lagat u tvom životu. Jer će te Gospodin ispuniti. Ne samo sa riječju, nego sa zvukom te molitve. Ispunit će te sa atmosferom njegove prisutnosti. Ispunit će te sa tim pomazanjem koji osjećao ili ne osjećao, ćeš znati da je tu. Aleluja. Šta izgovaraš? Koje stvari ti izgovaraš? Odakle si ih primio ili primila? Ovo je vrijeme podešavanja, ja vjerujem. Vrijeme podešavanja. Kad se podešava zvuk, kada se podešavaju naša srca, naše misli. Da, možda si čekao ili čekala dugo vremena već. Ok, razumijemo. Gospodine, dugo već čekam. Dugo već čekam i znam riječ i znam stvari koje, kako bi trebali biti. Ali moje srce malo je izudarano od svega toga. Molim te, osnaži me ponovno. Želim opet ući u tu svežinu. Želim opet ući u tu prvu ljubav s tobom. Želim da ta vatra dođe na mene. Da ta vatra dođe ponovno na mene večeras. Duše Sveti, želim tu vatru. I možda mi misli bježe, možda tražim rješenja za neke stvari. Ne, ja sad želim samo tvoju vatru. Jer iz te vatre će se promijeniti sve druge okolnosti. Iz tvoje prisutnosti će doći sva rješenja. Aleluja. Gospodine, osnaži nas večeras. Neki od vas trebate osnaženje, trebate ohrabrenje. Aleluja. Trebate Božji dodir. Ne trebate mene. Trebate Božji dodir. Aleluja. Može malo glazbice ove neke. Ovo je konferencija svećenika. Danas je konferencija svećenika ovo. Aleluja.
koji imaju pravo stajati pred Gospodinom. Aleluja. Radi toga što nas je Gospodin obukao u plašt pravednosti. Skinuo nam je stare haljine. I ako postoji nešto staro, neka Gospodin skine večeras. Neka obuče to novo. Neka stavi na nas tu snagu, taj poziv, tu poziciju, tu mudrost, to znanje, taj klik koji osvijetli tvoj um. I ti primiš rješenje. Aleluja, Bože sveti, dotakni nas. Da li želiš Božji dodir uopće? Jer ako te Gospodin dodirne, možda se nećeš znati ponašati. Možda ne želiš biti predmet predstave. Da li stvarno želiš Božji dodir? Jer ako te Gospodin dodirne, možda ćeš sve što si dugo pripremao u karijeri, reputaciju svoju, možda ćeš izgubiti. Možeš se plakati, šta će reći ljudi zašto plaćem. Možeš se smijati, šta će reći ljudi zašto se smijem. Možeš trčati, šta će reći ljudi zašto trčim. Šta te briga što će ljudi reći? Aleluja. Želiš da te Gospodin dodirne večeras? Gospodine, dodirni nas. Duše sveti, dodirni nas. Odmakni našu uštogljenost, Gospodine, našu ukočenost, naše razmišljanja, ko šta vidi, ko šta gleda, kakav ću biti, kakav neću biti, Gospodine. Želim biti kao David, Gospodine. Čovjek tvoga srca. Da prestane okolina utjecati na mene. Mišljenja drugih ljudi. Šta će reći ovaj, šta će reći onaj. Šta ova crkva misli o meni, šta ona crkva misli o meni. Šta onaj govori o meni. Boli me briga. Briga me šta ti misliš, Gospodine. Slava ti, Isuse. Želimo ući u tvoje osvježenje večeras. Da kao svećenici dođemo pred tebe, čak ni da ništa ne tražimo, nego tražimo samo tebe. Tražimo samo dodir, tražimo samo tvoju prisutnost. Tražimo vatru koja će nas zapaliti. Prestani slušati laži o tvojim godinama. Aleluja. Ja sam upao tu laž. Otišlo je kao duh iz mene. Kiša katarama soka rebeka kava šekala mantoko. Ure manka va seke dere šekare bebe. O rebeka va soka delebeka va sekere dero sotoro. Slavimo te, Gospodine. Oša kala velika va soka. I rebeka va seke. Počni donositi odluke vjere. Počni se kretati kao u zanosu. U žaru Božje prisutnosti. Nemoj odustati od stvari, jer nešto dugo čekaš, jer te nešto povrijedilo, jer nešto nije bilo očekivano kako si ti zamislio ili zamislio. Daj sebe, Gospodinu, ponovo večeras. Neovisno da li si kršćanin 2 godine ili 50. Da li možeš dati svoje srce večeras na novo? Gospodine, želim na novo staviti srce u tvoju vatru, u tvoju ljubav. O, Rebeka, basike, predajem ti svoje srce, Gospodine, u sigurne ruke.
Utješi me, Gospodine. Osnaži me, Gospodine. Usmjeri me. Rebeka vaseka. Proglašavam da sve što staje protiv tebe, da sad mora odstupiti u isto moćno ime. Sve što te kočilo, sad više nema prava u isto moćno ime. Rebeka vasoka, Rebeka vaseka. Sve laži što su govorili protiv tebe, sad se brišu iz tvojeg uma. Povrede se isceljuju. Oše, kema, taka, basike, optužitelj više nema prava u Isusovo moćno ime. Jer večeras dobivaš novi plašt. Možemo se dići. Možeš dići ruke. Reći, Gospodine, spusti tvoj plašt večeras. O, Rebeka vaseke, ne nema sokoro. Spusti tvoj plašt večeras. Gospodine, o, šalamara masoke, obuci me u tvoje haljine. Duše Sveti sad, spusti se na njih. Rebeka vaseke, Rebeka vaseke, o, Rebeka vaseke, ako ti se smije, smij se. O, šakabate keba kobo soka lamante keba. Korra baše keba takabasa. O, Rebeka baba se. O, šeka baba se. O, Rebebe šekere. Hvala te, Gospodine, na tvoj slavu. Hvala te što zastupaš između neba i zemlje. Duša katara da side. Gospodine, molim za novu vatru, za novu snagu, za požar tvoje prisutnosti, Gospodine. O, šekare, o, Rebeka vas. Gospodin će posložiti stvari i stavit će sve na svoje mjesto. U ovoj godini započinje korake. Rebeka vas ide, Rebeka vas šeka na mandere. O, šakama kama seke. O, Rebeka vas. Tvoja slava. Tvoja slava. Tvoja slava, Isus. Tvoja slava, Tvoja slava. Rebeka vaši kandala vanjene. Gospodin radi na tebi sada i pošto si kao pračka spreman za odgovor, spreman za situaciju, Gospodin te mekša jer to je izvan tvoje snage, izvan tvoje mogućnosti. Prebrzo reagiraš na poticaj, na nešto što neko kaže. Gospodin radi na tebi i slama te i mekša te na način da nećeš više reagirati, da te neće dirati. To je novi plašt za tebe večeras.
Na tronu možeš primiti mnoge dobre stvari za sebe. Slavimo te, Isuse. Ovaj gospodin na kraju, dole što su došli prvi danas. Gospodin ima za tebe nešto vezano za evangelizaciju. Ne znam da li je to bilo, pa je stalo ili nešto, ali Gospodin želi baš pokrenuti evangelizaciju kroz tebe, svjedočenje. Ne samo to, nego želi kroz silu djelovati kroz tebe, na druge rude. Kad polažeš ruke, kad govoriš, dogodit će se nešto drugačije nego do sada. Biće jedna nova razina, biće jedna nova snaga, nova mudrost, novi način oslobađanja riječi. Aleluja. Jer će ti on u njegovoj prisutnosti davati i od njega ćeš primati. Aleluja. Gospodine, pomaži, Gospodine, svim večeras. Pomaži svojim muljem, Oče, večeras. Da svaka riječ koja padne nađe pravo mjesto. Da se tvoj duh može kretati iz nas. Možeš staviti onu pjesmu prvu koju si danas stavio? Fali nam radosti. Smanjimo. Pojače malo. Haya yesele mande korea silele ma sotora mesele rasitile ma kosele Pojačaš malo, još malo. Let's
anointing in the presence of the Lord. There's an oil that's flowing in this place, and it's unity. It's an oil of unity. It's an oil of peace. It's an oil of miracles. It's flowing in this place. It's an oil of unity. It's an oil of peace. It's an oil of miracles. It's flowing in this place. So step on in, step on in into the oil that's flowing in this place. Just step on in, step on in, step on in into the oil that's flowing in this place. It's an oil of giving, it's an oil of joy, it's an oil of breakthrough, it's flowing in this place. It's an oil of giving, it's an oil of joy, it's an oil of breakthrough, it's flowing in this place. There's an holy anointing in the presence of the Lord. There's an oil that's flowing in this place. There's an holy anointing in the presence of the Lord.